Potpisan ugovor o izvođenju prve faze radova sanacije odlagališta komunalnog otpada Grabovica. U čišćenju podmorja uvale Lapad izvučen pun brod smeća. Jugaši obranili naslov prvaka Hrvatske. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Potpisan je ugovor o izvođenju prve faze radova sanacije odlagališta komunalnog otpada Grabovica. Detaljnije u našoj temi dana, ukratko na početku vijesti. Prva faza koja obuhvaća rekonstrukciju postojećih građevina, ulazno-izlazne zone te gradnju novih. Nove građevine koje će se izgraditi su cisterna za tehnološku vodu, sabirni bazen za otpadne i pročišćene tehnološke vode, vaga te taložnik i separator ulja i masti za plato za pranje vozila. Također sanirat će se kazete s odvodnjom te izgraditi obodni kanali i ograda. A u Palači Ranjina potpisan je sporazum o zajedničkoj javnoj nabavi za 1000 metara brane protiv onečišćenja mora uljnim derivatima. Marijana Matulović, Smoljan. U Palači Ranjina potpisan je sporazum o provedbi postupka zajedničke javne nabave za opremu za sprječavanje i sanaciju onečišćenja mora uljnim derivatima, plutajućih brana s opremom za potrebe Dubrovačko-neretvanske županije i pojedinačnih naručitelja. Ovdje se radi o dogovoru da se na jednom mjestu okupe sredstva od 1.040.000 kuna, dakle od svih dionika, da se provede zajednička javna nabava, a u cilju da se dobije kompatibilna brana, naravno sa svom opremom koja toj brani pripada, i da time imamo, dakle, otprilike, vjerujem, oko 1000 metara nove brane koja će biti nabavljena. Uz župana Nikolu Dobroslavića ugovore su potpisali i predsjednik uprave ACDD Kristijan Pavić te ravnatelji lučkih uprava koje djeluju na području županije. Ono što mogu izraziti je izuzetno zadovoljstvo jer smo zajedničkim snagama uspjeli napraviti jedan cilj, a to je da se pojača kvaliteta zaštite u slučaju onečišćenja. Svjesni smo da svi mi ovdje živimo s morem i od mora i ako ne posvetimo onu dužnu pažnju u slučaju onečišćenja, lako se može dogoditi da ugrozimo onu turističku sezonu i razlog zašto smo tu. Tako da s naše strane vrlo rado smo pristali ući u ovaj projekat da poboljšamo zaštitu u Dubrovačko-neretvanskoj županiji u slučaju onečišćenja. A ono što je isto tako vrlo bitno da su ovi sustavi kompatibilni, u slučaju većeg onečišćenja zajedno svi možemo pridonijeti sprječavanju. Radi se o još jednom koraku koji za cilj ima podizanje razine sigurnosti i spremnosti kod intervencija na moru. Dakle da sa zajedničkim sredstvima ostvarimo što bolju cijenu na tržištu, a ujedno i drugi detalj još važniji je da brane koje se međusobno nabavljaju od ovih 8 dionika, da one budu kompatibilne u slučaju većeg onečišćenja koje se ne može svaki od ovih dionika posebno sa tim svojim kompletima zaštiti. Prikupljanje svih sredstava očekuje se do 30. svibnja, nakon čega kreće postupak javne nabave. A u kampusu sveučilišta u Dubrovniku danas je održan stručni skup na temu izjednačavanje mogućnosti za osobe s invaliditetom u gradu Dubrovniku. Grad Dubrovnik i Hrvatska komora arhitekata, područni odbor Dubrovnik, organizirali su stručni skup i radionicu pod nazivom Izjednačavanje mogućnosti za osobe s invaliditetom u gradu Dubrovniku. Na skupu se između ostalog govorilo o projektima vrijednim više od 5 milijuna kuna, čiji je nositelj grad Dubrovnik. Dakle, više je novih elemenata o kojima smo govorili i koje smo najavili. Ja ću spomenuti samo nabavku novih transportera, liftera na plažama, na Lopudu i Šipanu, još jednog u Zatonu, potom nabavku novog transportera za kretanje po staroj gradskoj jezgri. Zatim je ravnatelj opće bolnice govorio
o poliklinici za ranu intervenciju, dakle djece sa mentalnim, u mentalnom smislu kod djece, koji je također sufinanciran od strane grada Dubrovnika i još niz drugih projekata koji su zapravo važni kako bi pomogli ostvariti bolje uvjete života osobama sa teškoćama. Na skupu su sudjelovali predstavnici brojnih javnih ustanova, predstavile su se dobre prakse projekata usmjerenih na rad s osobama s invaliditetom, a bilo je riječ i o pristupačnosti kao trajnoj i razvojnoj temi održivosti. Pa projekt Želiš se mijenjati za mjesto, evo već mjesec i pol dana se nalazi na našim ulicama, znači na parking mjestima za osobe s invaliditetom u gradu Dubrovniku. Možemo reći da imamo pozitivne reakcije na samu akciju. Sad je izašao i novi video koji smo pustili na televizije, lokalne televizije, i onako s video smo htjeli malo čak i šokirati javnost i korisnika naših parkirnih mjesta, te ukazati na problematiku s kojim se susreću osobe s invaliditetom u našem gradu, a to je praktički da ljudi znaju zauzeti mjesto, što se kaže, na 2 minute, na 5 minuta, to se onda zna odužiti, a oni onda nemaju gdje parkirati, te nalaze se u problemu pronalaska parkirnog mjesta, praktički koji im je zagarantiran. Iz grada Dubrovnika poručuju da iako intenzivno radi na izjednačavanju mogućnosti za osobe s invaliditetom, uvijek ima prostora za poboljšanja. Mi smo dakle pri kraju naše strategije za osobe s invaliditetom, koja je dokumenat koji vrijedi do 2020. godine. Krenut ćemo vrlo skoro sa pripremom nove strategije za buduća razdoblja i ja vjerujem da ćemo ustrajno radeći zapravo sa iznimnom koncentracijom na potrebe onih koji su na neki način zapravo onemogućeni u redovnom životu i obrazovanju i svemu ostalome, da ćemo im upravo to i omogućiti. Dakle, savladavanjem prepreka koje su fizičke radi razvijanja njihovih sposobnosti i ostvarenja svih njihovih osobnih ciljeva, to je naša obaveza i trudit ćemo se raditi i dalje u tom smjeru. Ovaj stručni skup organiziran je u prigodi Nacionalnog dana zdravih gradova. U Uvali Lapad ovog je vikenda održana ekološka akcija čišćenja podmorja u kojoj je izvučen pun brod smeća. Centar za ronjenje i sportove na vodi ABIS Dubrovnik organizirali su ekološku akciju čišćenja podmorja pod nazivom Eko Dubrovnik 2019. 24. godinu zaredom ovi ronioci i njihovi gosti trude se prije turističke sezone očistiti dubrovačko podmorje i učiniti život uz more sigurnijim i ljepšim. I ove godine smo postigli jedan mali rekord, znači u suradnji sa dubrovačkim hotelima i apartmanima i charter tvrtkom smo uspjeli smjestiti 112 ljudi, plus smo još desetak ljudi je došlo kojima ne treba smještaj, uz znači, prijatelje i zaposlenike Rolničkog centra, a biste učenike turističke i ugostiteljske škole, njihove nastavnike, ima nas negdje oko 170 uključenih u današnju akciju. Zahvaljujući velikom broju sudionika, akcija se pokazala uspješnom. Što se tiče izvađenog smeća, izvadili smo opet dosta smeća. Pazite, kad 120 ljudi roni, onda da svak izvadi po jedan komad smeća, tu se skupi. Međutim, i akvatorij je bio dosta velik od hotela Dubrovnik Palace do hotela Valamar President smo zaokružili taj akvatorij. I naravno, izvadili smo pun brod cijan je otišao otpada. I imamo tu još i dvije ove trokolice pune otpada koji je izvađen iz mora. Neovisno o tome čime se inače bave, ovi ronioci već tradicionalno barem jedan dan u godini posvete ovoj akciji. Kao jedan od vođećih ljudi u sportsko-ekološkoj udruzi Hercegovina iz Mostara, mi već 10 godina dolazimo, ovo je 10. put, dakle, na ekološke akcije koje organizira Ronilački centar, odnosno Centar za podvodne aktivnosti ABIS, na čelu sa instruktorom ronjenja, našim kolegom i direktorom turističko ugostiteljske škole u Dubrovniku, Antunom Perušnom. Uvijek smo rado primljeni i uvijek se provedemo lijepo, ugodno i nadam se malo doprinesemo kompletnom ugođaja i čistoći Jadranskog mora. Pa ovo je tradicija negdje oko 10 godina, dolazimo svake godine od 6 do 10 ronioca iz Makedonije. A danas smo ranili ispred hotela Neptun i Prezident, tako da taj dio smo imali kao zadatak da očistimo. Nakon čišćenja umjesto smeća, ronioci su more stavili skulpturu Posejdona.
To je naša ideja koja već se pravi par godina s Antunom Perušinom, koji je tu ronilačkog kluba Ibis. Nastala je to od otpada, od materijala koji ja već pravim izvrsno vrijeme. Tako da to se pravi već čitavu zimu koji je bio projekat naš zajednički. Tako da ona će biti ispred ronilačkog kluba Ibis u Dubrovniku i ona je pravljena sasvim od metala koji je napravljen od otpada. Posejdon će stajati ispod površine mora kao podsjetnik da se i od otpada može nešto napraviti kada ne leži bez kontrole na morskom tlu. 100 trkača iz cijele Hrvatske sudjelovalo je na ovogodišnjem outdoor festivalu. Andreja Žarak. Započela je trka koja se održava 3. godinu za redom. Koja starta, znači, ove godine od Trga oružja, natjecatelji trče do Šulića gdje uzimaju kajake i onda idu do Lokruma. Na Lokruma ih čeka trčanje i na kraju nazad sa kajacima do Šulića. Potom ekipe nastavljaju na tvrđavu Lovrinac gdje imaju spuštanje sa konopom i na kraju na trčanje do starta cilja na trgu oružja. Utrka se održava u parovima, a natjecale su se i mlade generacije. Je li vam ovo prva utrka ovako da se natječete i kakva su vam očekivanja? Pa jes ovog tipa s kajakom i trčanjem, prije se ja se uvijek trčao, treniramo plivanje, tako da mislim da neće biti nekakav problem. Kako stojite sa veslanjem, budući da se more malo diže, ima li kakvog straha? To će biti novo iskustvo. Osim trke od 27 km, održane su još dvije različitih relacija. Jutro smo startali iz Cavtata sa prvom trail utrkom koja otvara pješačku stazu Cavtat Dubrovnik. Natjecatelji su startali u 9 ujutro i evo već oko 11.30 smo dočekali pobjednika i drugoplasiranog natjecatelja iz Cavtata. U 10 sati je startala trail utrka kružna koja je išla prema Srđu, također je završila ovdje. Dubrovnik Outdoor Festival promovira zdravi način življenja te otkriva prirodne ljepote Dubrovačke regije i okolice, koje su zadivile pobjednika. Od Cavtata do Trga oružja stigao je u 2 sata i 40 minuta. Došao sam u utrku. Utrka je predivna, stvarno za preporučiti. Pogled cijelo vrijeme pucaju na obalu, na Dubrovnik, na cijeli ovaj kraj, tako da stvarno sam uživao i doći sljedeće godine sigurno. Ovogodišnjem festivalu pridružilo se 100 trkača, a organizaciju uključio se i Sjever Hrvatske. Ono što je zanimljivo, naša je priča, hrvatska priča, koja možda manjka, kojoj manjka toga, suradnja. Znači, ovo je jedna zanimljivost da smo se povezali sa Markom Gregorićem i jednim zanimljivim brendom iz Istre, 100 milja Istre, tako da smo ovo u stvari zajedno učinili i povezali Istru i krajnji jug Hrvatske. Budući da predsezona započinje ranije, sljedeće godine Dubrovnik Outdoor Festival kao turistički proizvod održat će se već u ožujku s novim utrkama i edukacijama. Jedan od najstrastvenijih, ali i najljepših plesova, argentinski tango, plesao se ovog vikenda u organizaciji Udruge Tango Dubrovnik na manifestaciji Liber Tango. U Dubrovniku se tango zaplesao tek prije nekih godinu dana, kada su 4 zaljubljenika odlučila strast dovesti u grad. Zavoljili su argentinski tango jer su oni plesali na druge igre i plesove. Međutim, ta ljubav prema argentinskom tangu je ostala. Vidjeli su kako funkcionišu milonge plesne večeri, vidjeli su kako funkcionišu treninzi i počela je priča u Dubrovniku. Kako u Dubrovniku nema učitelja tanga, s plesom su se upoznali u susjednoj zemlji, a o njemu imaju samo riječi hvale. To je jedan sasvim poseban svijet. Ponese vas, za vas ništa više ne postoji. Samo partner, muzika i trenutna inspiracija. Tango nije preodređene figure. Tango je trenutak inspiracije, zavisno od partnera, od energije između partnera i svaki put je drugačije. Nemoguće, bez obzira na figure koje jesu negdje predefinirane, nemoguće ga je ponoviti. U prostorima ekonomske i obrtničke škole održavaju 3 termina tjedno i nekoliko vikend radionica mjesečno.
Pa iz početka je bio jako veliki odaziv. Naša prva radionica koju smo organizirali je bila, imala skoro 80 polaznika, ali kako to obično ide, s vremenom to opadne. A sad imamo nekih možda 20-ak sigurnih, ono koji su stalno s nama i stalno plešu, a povremeno se onda pridruže i još neki članovi koji nisu toliko redoviti. Pa evo, trenutno su više stariji, ovako srednje godine, onaj, kao ja, ali ima i mlađih, nešto sve više i više dolazi i mlađih, pa se nadamo da će u budućnosti mlađi ljudi biti naša snaga. Ovog vikenda održali su rođendansku radionicu humanitarnog karaktera. Pa evo, mi smo pokrenuli komplet ovih radionica danas i sutra, s tim da budu potpuno besplatno, ali zamolili smo sve naše članove da daju nekakav prilog za djecu sa Down sindromom, u dobrotvorne svrhe naravno. Udruga Tango Dubrovnik dokaz je da se uz malo volje može sve, pa tako i rasplesati Dubrovčane u latinoameričkom ritmu. Sport. Jugaši su obranili naslov prvaka Hrvatske. Četvrti put uzastopno, a 15. put ukupno su prvaci Hrvatske. Iako su Jugaši bolje otvorili utakmicu, Mladost je u trećoj četvrtini uspjela povesti s 2 gola prednosti, ali nije uspjela tu prednost i zadržati. Možda i ključni pogodak na utakmici postigao je Maro Joković, koji je u posljednjoj sekundi treće dionice pogodio za vodstvo Juga 11-10. Pa bilo je izuzetno teško, jer su njima je to bila posljednja šansa, a mi smo željeli završiti seriju i oni su odigrali jednu pravu čvrstu utakmicu, čak su i vodili se njemu treće četvrtine, ali smo mi pokazali karakter i digli smo se u tom trenutku i otišli smo na 2-3 gola prednosti u krajem sredinom četvrte četvrtine i zasluženo je to proslavimo naslov prvaka Hrvatske. Sada evo, prvo ćemo se odmoriti, ja mislim 2 dana nam je dao slobodno i onda se krećemo pripremati za Final 8 Lige prvaka, koji nam je sad, eto, ajmo reći nekakav nagrada za cijelu sezonu, za cijeli rad, jer ćemo uživati i eto, pripremamo se za Ferencvaroš koji nas čeka četvrtfinal. Dubrovački studenti su pokazali svoje vještine u sklopu još jednog UNIDU sportskog dana. Zajedničko sportsko druženje studenata, zaposlenika i alumnija sveučilišta u Dubrovniku organizirano je ovaj vikend na 3 lokacije, u Jedriličarskom klubu u Orsanu te u sportskoj dvorani i tenis centru Dubrovnik u Gospinom polju. Prilika je ovo za studente i zaposlenike sveučilišta da se u opuštenoj atmosferi bolje upoznaju. Svi smo veoma sretni i veoma ponosni što se ovoliko ljudi odazvalo, znači od strane studenata, od strane zaposlenika, i mislimo da ovo treba ponavljati iz godine u godinu. Evo, kao što sami vidite, da veliki broj studenata i zaposlenika sudjeluje u ovome. Nagrade su simbolične, znači revijalne, ima malo natjecateljskog duha, ali nema osvajanja nekih pehara i medalja, nego smo organizirali, znači da većina restorana, znači, pomogne u organizaciji ovoga i kao nagrade omogućila večeru za sve ekipe. Evo, ovim putem se zahvaljujem svim sponzorima koji su omogućili te simbolične nagrade. UNIDU sportski dan pokazao se kao uspjeh te je privukao sadašnje i bivše studente, ali i profesore koji su se snašli sa studentima i na terenu. I na terenu isto kao i u predavonici. U biti to jest najljepše, biti sa studentima, na jedan način se razlikovati od njih, a gdje treba biti isti kao i oni. Iskreno, kolegica nas je prijavila, nismo ni znali da nas je prijavila, nego nas je jutros kontaktirala da igramo graničara. Ali odlučili smo, ma nema veze, bez obzira što nam je tajila, rekla je, nema veze, doćemo, zabavit ćemo se i žao nam je što se nismo prijavili i na Vuču konopa, ali nema veze, evo, uživamo u graničaru koliko možemo. Događaj su organizirali UNIDU alumni klub zajedno sa studentskim zborom i udrugom ISN Dubrovnik, a nakon dobre zabave sigurno će se i studenti i profesori bolje raspoloženi vratiti predavanjima i ispitima. I kao što smo na početku vijesti najavili, potpisan je ugovor o izvođenju prve faze radova sanacije odlagališta komunalnog otpada Grabovica. Robert Žarak.
Odlagalište komunalnog otpada Grabovica već dugo je bolna točka Dubrovnika i okolnog područja, a požar koji se dogodio prošli mjesec sigurno nije olakšao situaciju. Sada izgleda da je rješenje na vidiku. Gradonačelnik Mato Franković danas je potpisao ugovor sa izvođačima radova na prvoj fazi sanacije Grabovice. Prva faza koja obuhvaća rekonstrukciju postojećih građevina, ulazno-izlazne zone te gradnju novih. Nove građevine koje će se izgraditi su cisterna za tehnološku vodu, sabirni bazen za otpadne i pročišćene tehnološke vode, vaga te taložnik i separator ulja i masti za plato za pranje vozila. Također sanirat će se kazete s odvodnjom te izgraditi obodni kanali i ograda. Mislim da smo ovim započeli onu dugo očekivanu fazu sanacije Grabovica, u konačnici idemo i ka drugoj fazi, a ona je ona potpuno okončanje i zatvaranje navedenog. Projekt je vrijedan 9 milijuna i 800 tisuća kuna, a izvođač radova je splitska tvrtka GT Trade. Mi kao tvrtka smo specijalizirani za upravo radove sanacije odlagališta otpada i u tom smo poslu duže od 15 godina. Iza sebe imamo više od 70 saniranih odlagališta, tako da se nadamo da ćemo i ove radove privesti jednom uspješnom kraju na zadovoljstvo grada Dubrovnika. Radovi će trajati 6 mjeseci, a druga konačna faza zatvaranja same Grabovice još će morati pričekati, jer prenošenje otpada bez Pelješkog mosta veliki je problem. Za sada barem izgleda da se ide u smjeru rješavanja situacije. Google je jučer izazvao pravi potres na tržištu pametnih telefona kada je donio odluku o prekidu suradnje s kineskim tehnološkim divom Huaweijem. Iako je najavljen prekid suradnje u području prijenosa hardvera, softvera i svih tehnoloških usluga, to ne znači da trenutni korisnici Huaweijevih smartfona i ostalih uređaja trebaju paničariti. Kako navodi Reuters, oni će i dalje moći koristiti, ažurirati i skidati aplikacije preko Google-a, rekao je glasnogovornik američke tehnološke kompanije. Problem nastaje za korisnike budućih modela i verzija Huaweijevih pametnih telefona. Oni koji će i dalje koristiti operativni sustav Android, izgubit će pristup Google Play Store-u, Gmailu i YouTube-u, kao i internet pregledniku Chrome. Huawei će moći koristiti samo javno dostupne verzije Androida i neće imati pristup Google-ovim servisima i aplikacijama, rekao je izvor iz Google-a za Reuters. Iz Androida su na Twitteru također potvrdili da će usluge Google Play-a i Google Play Protecta i dalje funkcionirati za postojeće korisnike. Sutra će bez struje biti dio Lapada. Više donosi Libertas Info. Zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži bez opskrbe električnom energijom će biti Šibenska ulica u Lapadu sutra u vremenu od 10 do 13 sati. Predstavljanje knjige pod nazivom Narcis i ruža autorice Danijele Kordić održat će se u 19 sati u Saloči od zrcala. Premijera Orlando Tadi Sad igra u kazalištu Marina Držića večeras s početkom u 19.30 te sutra od 17.30. Koncert Vida Veljaka na čelu i Dore Iveković na klaviru održat će se sutra u 21 sat u Kneževom dvoru. Koncert Dubrovačkog gudačkog kvarteta održat će se u srijedu od 21 sat u Crkvi Svetog Spasa. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna kod zvonika. A posljednja epizoda Igara prijestolja glavna je tema i na društvenim mrežama. Deset godina i osam sezona zapleta, intriga i fantazije privedeno je kraju. Posljednja epizoda Igre prijestolja već dugo je najiščekivaniji televizijski događaj. Tijekom godina serija je privukla pozitivne reakcije kritičara i publike, no ova posljednja sezona mnoge je razočarala. Posljednje tri epizode najniže su ocjenjena poglavlja u cijeloj seriji, a mnogi su kritizirali užurbanu radnju, nelogično razvijanje likova i antiklimaktični rasplet. Posljednja epizoda nije ništa bolje prošla s obožavateljima i kritičarima. Dubrovnik je poslužio kao kulisa u zadnjim poglavljima serije, ali više u obliku rekonstruiranog 3D modela. Ništa od sunca i u tjednu pred nama očekuje nas promjenjivo vrijeme. Da
danas je bilo promjenjivo oblačno vrijeme, mjestimice sa slabom kišom. Puhao je umjeren jugozapadni vjetar koji je postepeno okrenuo na jugoistočni. Najveća temperatura izmjerena u Dubrovniku iznosila je 20 stupnjeva. Sutra će biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, ponegdje uz mogućnost kiše ili pljuska s grmljavinom. Puhat će umjereno do jako jugo. Temperature zraka između 16 i 21 Celzijev stupanj. Evo i nekih temperatura zabilježenih danas u podne. Gruda je mjerila 21, Gorica 20, Gruž, Mokošica 19, dok su Lapad, Župa i Cavtat mjerili 18. Korčula i Vela Luka mjerili su 21, Vid i Metković 20, Ploče 19, dok su Lastovo i Mljet mjerili 18. I dalje se nastavljaju razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike. Iako se ne očekuju veće tegobe, kod osjetljivih ljudi je moguće slabije raspoloženje i manjak energije. I stigli smo do kraja. Vijesti i dalje pratite na našem Libero portalu kao i društvenim mrežama. Ostanite uz naš program. Lijep pozdrav!